Može pogledajte nam. Sledujući Hristovoj zapovesti, da ste izabrali tu meru Hristovu, sećanja, praštanja i ljubavi. Još jednom dobrodošli, evo pozdravljam vas i jest ovaj povod ovako dosta tužan kojim smo se danas sabrali, ali sa druge strane opet nam daje nam jednu dozu radosti i uliva nam nadu da ima nade za čovečanstvo, da ima nade za život ovdašnjih ljudi ovdje, bez obzira kojoj veri i kojoj naciji. Godina i danas na 30. godišnjicu stradanja ovog grada obišli smo dva mjesta na kojima su počinjeni teški zločini nad njegovim građanima. Dunav i Ovčaru. Te ovdje u Srpsko-pravoslavnoj crkvi Svetoga Nikole zapalili svijeće za sve stradale, za sve poginule. Učinili smo to sa snažnim suosjećanjem s njihovom patnjom, kao i s patnjom koju njihovo stradanje do danas izaziva kod njihovih najbližih. Naša je dužnost da ih se sjećamo i da se sjećamo na takav način da jačamo osjećaj mira među građanima Vukovara i Hrvatske. Spomenutim i nespomenutim mjestima stradanja tokom 20. stoljeća pojave moralni i politički autoriteti naroda, vjera i država koji će podijeliti suosjećanje i žaljenje na takav način da će pijetet jednih postati i pijetet drugih. Te da će kao takav trajati i da se neće zaustavljati ni na granicama identitetskim, ni na granicama političkim, to ne znamo koliko će trajati. Pitanje nestalih, kao i pitanje odgovornih za zločine, je zajednička tema. Tema u kojoj bismo svi trebali ponijeti svoj dio odgovornosti. I Zagreb i Beograd, svaka onoliko koliko nosi kao saznanje i kao odgovornost. Smislu, ne samo da podržavamo, da dođe što je moguće prije do nastavka razgovora između predstavnika vlada Zagreba i Beograda, nego da dođe što je moguće prije do konkretnih rezultata do kojih moguće postoje saznanje. Ovih dana i grad Vukovar služe da se sjetimo njegovog stradanja, da se sjetimo svih ljudi koji su stradali, da se sjetimo dana, sve ostale dane bude grad života, bude grad tolerancije i dijaloga, grad različitosti, grad koji gradi sretniju sadašnjost i budućnost.